Ljudi su se našli stjecajem okolnosti ili igrom sudbine, kako ko može protumačiti, i nisu naravno dvojili, nego su krenuli u more prema moru kako bi se spasilo turiste. Jedan od njih bio je i gospodin Dragan Pajić. On je prvi dobitnik zahvalnice za doprinos ugledu općine Punat upravo povodom uspješnog spašavanja 8 čeških turista jedriličara od teškog brodoloma zbog orkanske bure na moru blizu Stare Baške. Pozdravimo i gospodina Dragana Pajića, dobitnika. Evo, vi ste bili zapovjednik broda i vi ste morali, kako je ono bilo, skočiti iz... A on je bio, a vi ste morali poduzeti neke korake. Mikrofon je tu slobodno, prisjetimo se zajedno. I 2 rečenice, tako. Zaslužite. Ne budete se, preslužite. Pa evo, kolega je pozvao u pomoć, nisam znao o čemu se radi. Bilo je spomenuti neki turisti, jedrilica i to je to. Skočio sam tamo, bavili smo i vratili smo se. Sad ćemo čekati do drugog kolegu i vjerujem da ste onda do kraja da ćete ostati prijatelji. Zato smo rekli da prijateljstvo nastaje na razne načine. Taj drugi hrabri kolega ima naravno i ime, Rene Urban. Nastavit ćemo još uvijek ovu priču. Podsjetnik na 8. listopada 2021. je zahvalnica općine Punat, itekako zaslužnom Almar Skipper Sistemi. Zahvalnica, dakle, dodjeljuje se Almar Skipper Sistemima Emergency za doprinos ugledu općine Punat, jer i oni su dali svoj obol u spašavanju 8 čeških turista. Upamtit ćemo taj datum 8. listopada 2021. Ko će preuzeti zahvalnicu? Gospodin Mila. Evo, a nakon ove priče o havariji slijedi priča o jednom dječaku. I zaista možemo reći bio jedan dječak, običan dječak koji je prolazio jednim običnim putem i na podu na cesti ugledao nešto što bi mnogi, ajde budimo iskreni, mnogi možda drugačije postupili. Da nađete otprilike 14-15 tisuća kuna u novčaniku, što biste učinili? Ljudi smo. No, on je ipak promislio, uzeo novčanik i ušao u trag vlasniku. E sad, kako je do vlasnika došao, to je zaista jedna, možemo reći, priča. Ako ste čitali onaj roman, nešto je u vodi, zaista skoro pa filmska priča. On je jedan običan, ali ipak neobičan srednjoškolac. Bruno Brnjaković, kojem pripada zahvalnica zbog iskazanog poštenja prilikom pronalaska tuđeg novčanika s povećom svotom novca i zbog uloženog truda i vraćanja tog istog novca vlasniku. Bruno, Bruno, mogu te malo pozvati ovdje. Kako si ti došao do vlasnika? Face, Instagram, kako je to bilo? Pa vlasnika sam našao putem Facebooka, točnije nisam mogao naći njega, našao sam njegovog sina. Njegov sin je dao moj broj telefona ocu, on me nazvao, dogovorili smo se, vratili smo novčanik i to je to. Ali to nije to, nisi htio uzeti natrag, je tako? Pa mislim, nisam, ali dao mi čovjek novce, uzeo sam.
praznika, novčanika, nego što je trajala Brunova potraga. Bruno, čestitke. Ne smijemo se ljutiti još uvijek. Ovo su naši dobitnici zahvalnica općine Punat, a slijedi i onaj drugi dio priče u kojem ćemo dodijeliti godišnje nagrade. Godišnja nagrada općine Punat pripada Sea Help Adri i to zbog iznimnog prinosa u akcijama spašavanja osoba na moru tijekom još uvijek aktualne godine, koje su bile od osobitog značaja za razvoj i unapređenje općine Punat kao sigurne destinacije, kao i opće sigurnosti na moru. Pljesak za Sea Help Adri. Nije svakako upućen. E sad, opet smo mi na KUD-u Punat jer tamo je zapravo prije 25 godina krenula inicijativa o osnivanju muške klape, a kako nazvati klapu po jednoj, klapa po kapi, evo možemo tako reći, rašketa. To bi bila jedna kapa od crne mornarske ovako vune s frontinom, eto, zato su se oni nazvali rašketa. 25 godina postoje, njeguju klapski izričaj, imaju CD Kiošni Čul i Kiošni Čul petak imaju veliki koncert i smotru klapa u dvorani osnovne škole u Puntu. Godišnja nagrada općine Punat, klapi, rašketa povodom obljetnice, ali i kontinuiranog rada i prinosa u promociji klapskog izričaja primorskog i otočnog kraja. Točka. Dakle, godišnja nagrada općine Punat ide u dobre klapske ruke. Da, fotografija. Na intonaciju. Još samo malo. Nemojte zapjevati, dođete kasnije. Da, stoljeće snova. Po tim smo nazivom najavljivali feštu, možemo